Ljude u kriptovalutama dijelimo u dvije skupine. Ja se toplo nadam da i jedna i druga skupina prate www.kryptoteme.io. Naš news portal pratimo sve vezano za kriptovalute. Tamo. Najnovije vijesti znam da pratite. Međutim, dijelimo ljude u dvije skupine. I sad me zanima u kojoj ste vi skupini? Zanima me kako razmišljate i zanima me čisto malo da prokomentiramo ovu temu, temicu, jer je jako zanimljiva, svakih par godina postane aktualnija i aktualnija. Ovako, ljude dijelimo u dvije skupine. Prva skupina, to su vam ljudi koji kupuju kriptovalute kada cijene krenu rast, kada sve raste, kada je sve u zelenom, kad su već neki projekti napravili puta dva, puta tri, cijene lete gore i onda oni vide ide sve gore i normalno ima ona izreka kud svi tu i mali mujo i normalno mali mujo se mora pridružiti, mora kupiti i oni krenu kupovati naravno i ide sve gore i misle ići će td. A imamo drugu skupinu ljudi koja najviše kupuje, najviše investira kad sve tone, kad je depresija, kad cijene padaju, kad dolaze negativne vijesti konstantno iz dana u dan, kada propadaju kriptomjenjašnice, kada imamo velike afere u kriptu, kada mnogi ljudi dižu ruke od kripta, a konstantno nas mediji izvještavaju o još jednoj prevari, o još jednoj obitelji koja je ostala bez kuće. Mnogi ljudi tada samo trljaju ruke i kupuju, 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 kupuju. Povijest je pokazala, čini mi se, da su ovi drugi uvijek bili u profitima, a da su oni prvi koji su kupovali najviše samo kada cijene rastu, da su oni najčešće bili doslovno u kockarnici i ovise o milijon parametara, hoće li sve kleknut preko noći, kada će korekcija, kada će ostati bez sredstava, kada će prodati u minusu i tako dalje. A ovi ljudi, ovi pametni, ovi koji gledaju long term, ovi koji gledaju cikluse, ovi koji gledaju povijesno, ovi koji svačaju kako stvari funkcioniraju, kad krene padat samo kupuju, kupuju, kupuju. I sad smo taman Pri kraju jedne takve faze, kada mnogi koji su kupovali dok je padalo, vrše svoje možda i posljednje kupovine, jer broje, broje dane, broje sate, broje mjesece, možda do trenutka kad će opet sve krenuti prema gore onako na najjače. A tamo kad krene prema gore, tamo ćemo opet dočekati one s početka. A ako ste član kanala, vidimo se u 9.15 večeras u live streamu, a ako niste član kanala, ljudi, Učlanite se, 2 eura mjesečno, mislim da je mala cijena, a da dobivate jako puno.